Coming back to Da se vratimo na obavezu nošenja neprobojnog prsluka i čujem da ste dobili lakši ovoga puta. Radi se o jednoj sigurnosnoj procjeni i prema tome odlučeno je da svi pritvorenici iz pritvorske jedinice, kada ih se prevozi na sud, trebaju nositi prsluk od kevlara i mi to smatramo svojom dužnošću da poštujemo sigurnosnu procjenu naših ljudi koji se bave sigurnošću. A to je i naša dužnost što se tiče brige i nadzora koja proističe iz činjenice da smo mi oni koji izdajemo nalog za uhićenje za vas i prema tome kada je procjena rizika takva, moramo se pobrinuti da za vas ne postoji rizik i stoga morate nositi prsluk od kevlara u vašem vlastitom interesu. To stoji i za sve optužene koji se pojavljuju pred ovim sudom. Ima li još nečeg? Sam čuo neki izraz uhićenje. Ja ne znam šta to znači. Znam šta znači ushićenje. To je kad je neko mnogo radostan, u ogromnoj meri obradovan i tako dalje. A uhićenje zaista ne znam šta znači. I tu mi je neophodna pomoć prevodioca koji zna srpski. Nalog za hapšenje. A nalog za hapšenje? Onda kažete sljedeći put nalog za hapšenje, a ne uhićenje. Ovo sad odgovara mi prevodilac, možda nisu vama preveli. Uostalom, pretpostavljam da vaši prevodioci imaju tekstove dokumenata na srpskom jeziku i oni sad menjaju proizvoljno izraze koji su tamo ispravni. Nema to smisla. Dr. Šešelj. Doktore Šešelju, nalazimo se na sudu gdje se koristimo sa sve tri varijante istog zajedničkog srpsko-hrvatskog jezika. I prema svima se odnosimo na jednak način. Upravo ste spomenuli konkretnu riječ. U rječniku standardnog srpsko-hrvatskog jezika iz 1967. u Novom Sadu i Zagrebu sve riječi na koje ste se požalili imale su isto značenje. To uključuje riječi opći i opšti, riječi točka i tačka, kao i općina i opština. Stoga morate to prihvatiti i pokazati izvjesnu mjeru tolerancije. Jezik je oruđe koje ljude zbližava i pomaže u međusobnom razumijevanju. Ali ne možemo očekivati da svi govore istom varijantom ili još gore istim dijalektom. Na ovom sudu, na primjer, imamo engleski kao jedan od službenih jezika. Ponekad je to i za nas teško. Teško je razumjeti osobu koja govori irskim, engleskom ili osobu koja je Francuz ili Njemac koja govori engleskim ili razumjeti američki engleski, no sa tim moramo živjeti i u duhu tolerantnosti i pokušavanja da se međusobno razumijemo. Stoga neće biti nikakvih posebnih stvari vezanih uz vas kada se radi o prijevodu i prevoditeljskim kabinama. I toga trebate biti svjesni. I da budemo iskreni, nas nije briga otkud osoba dolazi, bez obzira je li to Zagreb, Novi Sad, Beograd ili nešto drugo. Glavna stvar je da se to prevodi na jezik koji razumijete.
i zato tu ne bi trebalo biti problema. Ima li još nekog dodatnog pitanja od bilo koje strane? Vidim gospođu tužiteljicu kako kima glavom. Izvolite. Ja mislim, gospodine sudio, da ne bi bilo dobro da ja sad sve sudske spise ili u toku suđenja, slušajući prevodioca, listam rečnik i da pronalazim značenje reči koje ne razumem. Ja mislim da bi trebali da mi tu muku uskratite. Ja moram ovde da se koncentrišem na suđenje, a ne da se koncentrišem na težnju za približavanje sa Hrvatima ili bilo s kim drugim. Interrupt you. Unfortunately, in the moment there was no interpretation available. Could you please repeat? I beg